Dobrodošli u video o zagonetnim i jezivim predosjećajima koje su imali neki od najpoznatijih ljudi u historiji. Zamislite da ste u stanju predvidjeti vlastitu smrt. Kako biste se osjećali? Ovaj fenomen je posebno intrigantan kada se dogodi poznatim ličnostima, čiji su životi i smrti pod budnim okom javnosti. U današnjem videu istražit ćemo nevjerojatne priče o slavnim osobama koje su, bilo kroz snove, izjave ili predosjećaje, predvidjele svoju smrt. Pripremite se za putovanje kroz svijet misterije, tragedije i proročanskih vizija koje su ostavile neizbrisiv trag. Mi vam danas predstavljamo poznate osobe koje su predvidjele svoju smrt. Prije početka videa zamolio bih vas da ako to već niste, da se pretplatite naš kanal kako bi nas podržali u daljem radu, a mi sad idemo u ovaj video. Pete Maravich. Pete Maravich je bio američki košarkaš koji je dao jezivu izjavu. U razgovoru sa novinarom 1974. godine Maravich je izjavio: "Ne želim igrati 10 godina u NBA ligi i onda umrijeti od srčanog udara u dobi od 40 godina." Ova izjava se pokazala jezivo proročansku. Iako se povukao iz NBA lige nakon 10 sezona, Maravich je tragično preminuo od srčanog udara u dobi od 40 godina, 5. januara 1988. godine tokom rekreativne košarkaške utakmice. Maravićeva iznenadna i prerana smrt šokirala je košarkašku zajednicu i dodala dirljivu dimenziju njegovom nasljeđu. Uzrok njegove smrti kasnije je utvrđen kao rijedak urođeni srčani defekt, što je njegovu izjavu učinilo još jezivijom. Frank Pastore. Frank Pastore, bivši igrač bejzbola i voditelj radio emisije, dao je slično zastrašujuću izjavu u svojoj vlastitoj smrti. Tokom svoje radio emisije 19. novembra 2012. godine, samo nekoliko sati prije nego što je imao fatalnu nesreću na motociklu, Pastore je govorio o krhkosti života i kako bi mogao biti na svom motociklu večeras i nešto bi se moglo dogoditi što bi bilo tragično. Frank Pastore je izjavio: "Znate, neće ovdje još dugo. Mogao bih biti na svom motociklu večeras i nešto bi se moglo dogoditi što bi bilo tragično. To je stvarnost." Ova jeziva predikcija se obistinila kada je Frank Pastore imao nesreću na motociklu kasnije tog dana, što je dovelo do povreda koje su rezultirale njegovom smrću 17. decembra 2012. godine, skoro mjesec dana nakon što je doživio nesreću. Abraham Lincoln. Nekoliko dana prije nego što je ubijen, predsjednik Abraham Lincoln je ispričao san svom prijatelju i bivšem tjelohranitelju. U tom snu Lincoln je lutao po bijeloj kući, osjećajući se neobično mirno i tiho. Na kraju je ušao u istočnu sobu gdje je bio suočen sa strašnim prizorom. Mrtvačko tijelo prekriveno pogrebnim velom, okruženo stražarima i mnoštvom ljudi u žalosti. "Ko je mrtav u bijeloj kući?" upitao je Lincoln jednog od stražara. "Predsjednik", odgovorio je stražar. "Ubio ga je atentator." Lincoln je rekao da ga je ovaj san duboko potresao i ostavio osjećaj nelagode. Nažalost, san se pokazao proročanski. Nekoliko dana kasnije, 14. aprila 1865. godine, izvršen je atentat na Abrahama Lincolna u Fordovom teatru u Washingtonu. Abraham Lincoln je preminuo sutradan, 15. aprila 1865. godine, u kući Petersen u Washingtonu. Ovaj san je postao dio legende o Lincolnovom životu i smrti. Često se spominje kao primjer njegove intuitivne svijesti o prijetnji koja mu se nadvijala. Stigli smo samo u kraju još jednog videa. Ako želite još ovakvih videa, zamolio bih vas da ostavite like i da se pretplatite na naš kanal. I do idućeg videa imate da veliki pozdrav.